tko će voditi grad Osijek sljedeće 4 godine. Što će mu biti prioriteti rada? Zašto baš on zaslužuje moj glas? Odluka ovisi o vama. Uoči lokalnih izbora, Osječka televizija donosi serijal Sučeljavanje kandidata. U prvom ćemo sučeliti kandidate za gradonačelnika Osijeka. Poziv za sudjelovanje poslan je svima koji su kandidature istaknuli do 1. travnja. Svih 6 potvrdili su svoj dolazak, a i vi si obavezno rezervirajte vrijeme u petak 16. travnja u 21 sat. Budite uz nas na sučeljavanju kandidata za gradonačelnika Osijeka.